Zdravstveni sistem u BiH je ujedno i najbolesnije tijelo unutarnje. Kako sad tu? Možda pretjerujem. Ali, nažalost, ovo je istina. Objasnit ću vam i kako. Nije jedina ustanova, nije savršena, svaka ima svoje mane. Ali priroda posla je takva da ne može svima ugoditi. Ali u Bosni je sistem takav da gdje god da krenete, na bilo koji odraz unutar tog sistema, naićete na neki od problema. I to ne govorim jer slušam druge ljude, nego iz ličnog iskustva. Iako na mediji puni glav kako je mito, nepotizam i korupcija glavni problem, skoro pa jedini. Istina je da također ima još i bitnijih problema. Organizacija radnih mjesta radi smanjenja ili nestanka gužbi. Jedinstven sistem informacija, odgovorno zaposleni i ljudski odnosi sa pacijentima. Sve to nemoguće pronaći u državnim ustanovama, osim u privatnim. Evo recimo u situaciji. Doktor te pošalje specijalist, ti dođeš s uputnicom, prvi put dolaziš, nemaš pojma gdje je taj doktor, a kamoli kada radi i koliko radi, odnosno koje je njegovo radno vrijeme. Međutim, sestra od tog doktora te zapravo napadne što si ti došao recimo u 8, trebao si doći u 7. Prvo se naružiti, iako doktor već dolazi, odnosno tek počinje raditi od 8 sati. I tu već odmah moraš znači doći ili sljedeći dan ili se raspravljati sa njim. Znači moraš doći u 7 da se naručiš i čekati samim tim sat vremena da bi uopće počeo primati doktor, znači izgubit ćeš tu sat vremena. Međutim, tu nije jedini problem, je što kada se naručiš prvi ne možeš biti nikako, jer sve te sestre i doktor imaju svoje poznanike, imaju svoju rodinu koji će rezervisati prije nego što vi dođete da se naručite. Ni to nije sve. Bez obzira što se naručite, prednost imaju starci, trudnice, osobe koje su imale operaciju i djeca. I morate čekati sigurno 3-4 sata u prosjeku, što znači sa onih sat trenutno to je već neki 4-5 sati. I znam, neko će reći kako mogu uopće nabrati te ljude koji imaju prednost, šta je to problem, međutim, slušajte do kraja pa ćete shvatiti onda. Onda dođeš na red, obaviš pregled, kaže ti moraš platiti pregled jer nemaš zdravstvene markice. Pri tome moraš isto platiti kao i ona što nema zdravstvene knjižice. Što se svodi na to da je apsolutno nebitno jer imaš zdravstveno osiguranje jer je bitna markica. I osiguranje plaćate bez markice uzalud. Što još gore, ograničen ste da morate uzeti markicu do kraja određenog roka, recimo do kraja aprila. I ti nekim slučajem recimo ne budeš u Bosni, dođeš recimo u Bosnu u maju i čao. Nemaš markice, odnosno ne možeš uzeti markicu do sljedećeg godine. Ali to nije kraj agonije. Sljedeći pregled, odnosno kontrola, opet moraš ići po uputnicu kod svog doktora opće prakse, jer na kontrolu ne možeš bez uputnice, odnosno kada idete specijalisti. A kod doktora kao uvijek moraš čekati prije zajedno sa listama koja kada uđu kod doktora provešće po 15 minuta minimum. A tebi koju treba uputnica, koju može ispuniti recimo i sestra i za koju ne treba više od jedne minute, moraš čekati baš kao i svi ostali. Jer osim što smo mi mentalitet takav, neće vas niko pustiti preko reda i da nije sistem takav, da nismo takav mentalitet, jednostavno nije u redu da sada neko dođe i samo zbog upcije preskače red. Jer može nas biti 10 i 10 ljudi mora neko pustiti. Problem je što ne možeš dobiti upnicu bez doktora, odnosno otići na pregled. I što je gore, opet tu nije kraj. Dođeš na kontrolu, dočekate, opet ista ona gužba kao i prvi put kad si dolazi. I svi će opet imati prednost jer ne spadaš u jednu gore navedenu kategoriju koja je zapravo ima prioritet, odnosno koja je kritična. I tako ćeš ti za obična dva pregleda izgubiti preko 10 sati koji ćeš provesti 95% u čekanju. Pri tome vjerojatno ćeš biti odsutan s posla gdje će ti uredno biti umanjena dnevnica za vrijeme koji nisi bio na poslu. To nije dovoljno, nego morat ćeš i platiti te pregled, sve zbog toga što je sistem bolesniji od bilo kojeg bolesnika koji traži ozdravljenje unutar njega. I osim toga, što ćete platiti, vi zapravo nećete dobiti adekvatnu uslugu za taj novac koji ste vi platili. Jer puno se bolje obhode prema vama doktori i sestre kada idete u privatne ustanove nego u državne. I vi ste osuđeni na začarani krug. I bez da želiš da zapravo budeš na bolovanju, to vrijeme koje ne želiš, ti zapravo si primoran da budeš. A za ono vrijeme kada trebaš da budeš na bolovanju, kada je zapravo poželjno ili kada je potrebno da budete na bolovanju, naravno nećete biti na bolovanju. Zašto? Zato što su naši doktori i sestre navikli na mito i korupciju i zato što želi koverte da bi vas poslali na bolovanje. Pa će tako oni koji zapravo beštele i koji ne želi da nude novac, neće moći otići na bolovanje onda kada bi trebali, dok će oni koji imaju novac i imaju štele će biti na bolovanju onda i kada ne trebaju. Sistem je toliko zatrovan glave do repa, svjetla na kraju gotovo da nema. Reklo bi se da nema ni na vidiku, jer bitnije su neke druge teme. Što je još gore, ovo je samo jedan od primjera koji sam naveo, a zapravo bih mogao navesti još nekoliko koji ću možda vjerovatno snimiti u nekim od narednih klipova.
Za kraj, gdje je onda rješenje? Rješenja je više nego dovoljno. Od toga da se zaposli više doktora, do toga da se razdvoji mjesta gdje bi trebali doći redovni pacijenti i oni koji imaju prioritet. Također i podjela mjesta gdje se traže uputnice i mišljenja doktora ne treba biti na istom mjestu. Ili trebaju biti sposobni za takav posao barem dvije osobe. Međutim, ovako laički rečeno to zvuči previše jednostavno da bi bilo izvodljivo, jer kod nas ništa ne može biti toliko jednostavno, nego sve mora biti komplikovano i ništa ne može biti legalno, nego sve mora biti naoplanko. Sistem je zapravo tako bolestan da je bolestnije bilo kojeg pacijenta koji traži liječenje ili zdravlje unutar tog sistema.